Eto doručak. Taj lavandin. Idemo pred zube. Moram se spremiti za školu. Ovdje. Dobro je sve. Gdje su ostale cure Roza? Još nisu došle na nastavu. Došla smo, dolazimo. To nije moja klupa. Dobro, djeco. Otvorite svoje knjige. Na stranici 19. Tako smo učili i pro Bože. Smo načeli puno novoga toga. Pripremit ćemo za sve. I ravnateljica je došla. Ravnateljica i moja kolegica. Prijateljice, moja ravnateljica su prijateljice. I oni su došla gledati. Ćao svima! Bok! Ona će tu biti gledati ko je najtiši. Tada smo vam pripremili još nešto iznenađenje za crtić. Znam da je smiješan, djeco. Danas je zadnji dan škole i onda smo vam to pripremili. Gledajte crtić. Vi samo gledajte kako se on ponaša. Ok. Ok, djeco, sada idemo na redu. Baš je bio smiješan, crtani. Da, tako je smiješan. Presmiješno sve. Dobro božeš. Kaj vi snimate? Što vas snimaju? Stopa. Ostali smo na guzice. Čekajte. Ovdje su probu čas. Užin, doručak gotovi, to je kraj. Čudno, zadnji dan škole. Da, zadnji dan škole. Baš sam voljela čitati knjige. Ja. Ok, gotovi smo. Ćao djeco svima. Ne zaboravite svoje stvari. Bla bla bla, taradadada. Moram prepisati taj test. Gotovo. Što ime? Idem se igrat. Ovdje bi se
što je tu igračke. Duša, što nije u redu? Nešto nije dobro. O, nemoj da suze plaću. Da. A pripremili smo ti poklon. Wow, predivan je. Imaš to bogatno. Uj, teleskop. To je ovako. To sobi. Wow, mjesec. Da noć je, pa proslavimo zabavu. Da. Izigrao sam se s tobom. Moramo ići. Sve je prošlo. Idemo. Ćao. Blagom. Moramo za spavanje. Sve je dovršeno.